Organizacija obroka i konzumacija istih prvi je pretkorak u uspješnosti prehrane kroz čitav dan. Pritom je važno istaknuti da će se na taj način ujedno moći osigurati i hranjiva uravnoteženost obroka, ali i kontrola nad kućnim budžetom. Što bi trebalo učiniti? Trebalo bi osigurati praktične posudice ili vakuumske ili hermetičke vrećice za skladištenje i pripremu. Primjerice, preporuka bi bilo da je to posuđe koje je BPA free, gdje god je moguće, lagano metalno posuđe ili pak stakleno, dakle kemijski inertno posuđe. Također, valja krenuti s jednim obrokom, primjerice s doručkom, i potom ga trenirati, njegovu uspješnost i praktičnost, i sve dok se ne usavršimo. Vrlo često doručak je brzinski, dinamičan na izlasku iz kuće ili stana, dok je večera dominantno obrok koji se konzumira u kući. Nakon savladavanja i stabilizacije pripreme doručka prelazimo na organizaciju spomenutog ručka ili večere. Praktično to znači također nabavu namirnica, odlazak u kupovinu i osiguravanje da su namirnice doista prisutne u smočnici, odnosno kuhinji. Također valja razmisliti o grupiranju namirnica. Svježe namirnice skladištiti pravilno u hladnjaku, žitarice ostaviti u posudama za lakše uzimanje, isto i sa mahunarkama, odnosno grahoricama. Vrlo je važna predpriprema namirnica kako bismo bili praktični. Povrće i neko od voća, kao što su jabuke i kruške, ćemo unaprijed naribati ili nasjeckati i postaviti u vrećice ili posudice da ne oksidira ili enzimski ne posmeđi. Mahunarke ćemo prije namočiti preko noći i iskuhati i ocijediti kako bi bila spremna za samu pripremu i kuhanje. U nutricionističkom pogledu važna je nabava i kupovina namirnica, ali i svih kategorija. Povrće, voće, izvori bjelančevina kao što su jaja, mliječni proizvodi, riba, meso, mahunarke ili orašasti plodovi i proteinski praškovi. Također mliječni proizvodi, pritom dajemo prednost onima fermentiranima. Također važna je nabava konzerviranih namirnica kao što je slanutak, grah, leća, rajčica, za slučaj brze intervencije u dane kada je manje izgledno da ćemo moći kuhati. Također, nabava brzo smrznutih povrća kao što su mahune, grašak, špinat, ali i voća kao što je bobičasto voće i tome slično. Zgodno je imati sam maslac, kikiriki, bademov maslac kao pogodnije proteinsko-masne namirnice. Prikladno je imati pogodna ulja kao što je maslinovo ulje, ekstra djevičansko maslinovo ulje, bućino ulje, kao izvori preporučenih mononezasićenih masnih kiselina, polifenola i fitosterola. Valja također imati na umu da bi trebalo izbjegavati kupovinu visoko procesuiranih namirnica. Središnji savjet sa nutricionističke strane glasi: svaki obrok treba uvijek imati potreban sadržaj proteina, odnosno bjelančevina, vlakana, potom masti i ulja s protuupalnim djelovanjem, a tek onda i složenih ugljikohidrata. Valja istaknuti kako već kuhane škrobaste namirnice poput krumpira ili pak tjestenine, nakon što se ohlade, postaju tek nutritivno još konkretniji i preporučljiviji. Naime, tim procesom hlađenja, odnosno pothlađivanja, nastaje tzv. rezistentni škrob koji je prebiotik, odnosno hrana za korisne probiotičke bakterije. S druge strane, cikla, mrkva, celer, kupus, kelj, agrumi samo su neke od namirnica koje mogu stajati u hladnjaku nekoliko dana bez značajne kompromitacije njihovog hranjivog, odnosno nutritivnog sastava. Špinat i drugo lisnato povrće može sadržavati visoke koncentracije nitrata. Sami nitrati su potpuno bezopasni, ali se mogu pretvoriti u nitrite, a zatim u reakciji s proteinima, odnosno bjelančevine, u nitrazamine, koji su poznati kao kancerogeni. Europsko vijeće, doduše, za informiranje o hrani upozorilo je protiv podgrijavanja špinata, premda je to mišljenje ažurirano i doista ublaženo. Nadalje, gljive imaju visoku mikrobiološku aktivnost i u načelu ne bi se trebale hladiti i ponovno podgrijavati. Izuzetak može biti ako se čuvaju u hladnjaku i ne dulje od 24 sata, tada se mogu ponovno zagrijati na preporučenoj temperaturi od negdje 70 stupnjeva Celzijusa, ali i tada postoji opasnost od probavne reakcije ili trovanja i stoga ne bi preporučio. Nadalje, morski plodovi i riba ne bi se trebali podgrijavati radi već spomenute visoke mikrobiološke aktivnosti, naročito ako su u sastavu tih namirnica školjkaši kao što su dagnje. Jaja i piletina s tehničke strane mogu se podgrijavati, no mogu biti uzrok trovanjima budući da su također znatno sklonija mikrobiološkom kvarenju, što je posebno važno u pogledu opasne bakterije salmonela. Slanutak, čičerika, leća, grah, kukuruz, mješavina meksičkih namirnica preporučljivo ili u staklenci ili u limenci. Tuna, skuša, sardine su također preporučljivi. Orašasti plodovi, mješavina, badem i orasi
su također vrlo preporučljivi. Tijekom zimskog razdoblja pogotovo zimnica, odnosno fermentirano povrće, dakle miješana salata, krastavci, cikla, odnosno rdeća pesa, ječam, heljda, bulgur, kuskus od žitarica, a kefir, jogurt iz kuta, oni koji se čuvaju u hladnjaku, i također je prikladno imati naravno vrlo hranjiva i nutritivno vrijedna jaja. Evo nekoliko primjera odličnih odabira za meal prep koji su praktični, ali nutritivno također jako uravnoteženi. Evo, tortilla wrap sa meksičkom mješavinom povrća, slanutkom i puretinom može biti jedan primjer. Drugi primjer, ili kuskus ili heljda, odnosno hajdina kaša sa grčkim feta sirom i slanutkom iz staklenke plus neki dressing od jogurta i limuna. Ili pak jednostavni složenac od ječma, carske mješavine povrća, dakle smrznute od brokule, mrkve i junetine.